Ante, dobrodošao k svojima i čestitamo, očekivano rekli bi. Hvala na dobrodošći, pa sad jel očekivano, nije li tu uvijek dobro, ima Maka, ima Vinko, što je stvarno em dobar čovjek, em dobar kolega, em dobar trkač, tako da nikad ja ne mogu reći očekivano da ću tu pobijeti, ja se nadam da ću pobijeti, evo pobijedio sam sa vrhunskim rezultatom, s rezultatom kojim bi svake godine bio među tri, apsolutno, evo ove godine nije se uspilo i drugi momci trče i drugi momci treniraju, ali meni, mislim, najvažnija titula Duvnjaka, to sam i kolegici malo prije rekao vašoj, na stranu i prvenstvo federacije i prvenstvo Bosne i Hercegovine koje se uopće nisam ni prijavio jer mi je to glupo reći nebitno, ali nisam išao u tim vodama, ali titula najbržeg Duvnjaka, nešto s čemu ja stremim svake godine, evo već četiri godine za redom mi osvaja, meni je srce puno, doću Duvno svakako, znači ja dolazim svakako god mogu i dica vole doći, evo i ja dolazim, pogotovo iz onoga Čalopeka u Ljubuškom kad 40 stupnja dođeš ovdje, meni je to milina, uživam u svakom trenutku i već mi je krivo što ću morati ući. Očekivali smo i tato Vinka ovdje. Pa je, tata je trebalo doći, ga je organizator Krešo ga i pozvao i tata je bio rekao da će doći, ali sinoć nažalost dobio temperaturu, jutro se isto se osjećao malo, nije baš najbolje, pa je rekao nadam se da će dogodne uspjeti. I mi se tomu nadamo. Ante, tvoji planovi za ovu godinu što se tiče utrka, možemo podsjetiti naše gledatelje, tvoj najbolji rezultat u trčanju? Pa što se tiče planova, ja imam polumaraton sada u Zagrebu, imam polumaraton u Omišu i možda će još otići u Boku Kotorsku, to su ova tri polumaratona. Inače, polumaratone trčim u zimskom periodu, ljeti mi pa to malo prekomplicirano. Pa što se tiče mojih rezultata, ja sam prije bio, ajmo reći, poluprofesionalac, sad sam više rekreativac, svako malo sa ženom i istom vodam, trčim, uživam i puno mi je ljepše nego prije. Dečki trče isto. Pa jesu, baš imam Bizanče, najmlađi, došli pretprošli vikend je u Konjicu bila dječja trka gdje je Mita na svoju prvu mjestu. Hvala lijepa, čestitamo i svako dobro. Hvala vama i pozdrav, čitate me tamo sa Sipio. Hvala.